Desetak minuta nakon pucnjave u školu je došao nadležni kantonalni ministar. Istakavši kako je najvažnije da nije pala mrtva glava, od policije je zatražio pojačano prisustvo u krugu škole. Ono što vam mogu reći jeste da ćemo se mi pobrinuti da do kraja, do početka drugog polugodišta ovdje dolje na ulazu bude metal detektor. Biće malo problematično, onda će se vjerovatno svi žaliti što ulazak u školu traje 3 sata umjesto 15 minuta, ali možemo biti sigurni da više niko nikad neće unijeti vatreno oružje ovdje. Ministar je najavio sastanak s upravom škole, roditeljima dječaka i vijećem roditelja. Pozvao je i sve nadležne ustanove da se prestanu baviti trivialnim stvarima te počnu rješavati problem maloljetničke delikvencije.